Gdje smo sad stali, pa iza sigurno jedna kilometra. Ne, ne, ovo je vješak. Ovo je naša ovdje. A, dobro, ajde. Sam da ne pomogu. Ajmo. Evo ti stali. Da, da. Polaki, izdati. Ovo je ovdje dio. Vidi se. Ne namješta se. I onda, onda... Točno se vidi. Eh, ostani ovako. Dobro vam večer, dragi prijatelji, dragi gosti. Drago mi je da vas mogu sve skupa ovdje večeras pozdraviti i zahvaliti vam sve što ste došli. Kao prvo željela bih pozdraviti naše goste iz Veleposlanstva Republike Hrvatske, gospodina Špoljarića, gospođu Barbaru Majer, zatim gospođu Vesnu Baus iz stalne misije Republike Hrvatske pri UNU i OES-u i Međunarodnoj organizaciji. Našu specijalnu gošću Mirnu Jukić, predsjednika Austrijsko-Hrvatske zajednice za kulturu i šport Miroslava Piplicu, novog predsjednika za kulturu gospodina Mišu Bijuklića. I ovo nije na kraju, ovo sam namjerno napravila. Pozdravljam našu dragu Gemeinderätin Anicu Maska-Deuler, koja će vam se kasnije obratiti sa par riječi. A sada pozivam gospodina Miroslava Piplicu kao predsjednika Austrijsko-Hrvatske zajednice.
Dobro večer, dame i gospodo. Nema puno ovdje večeras priča, ovdje Jadranka i mi, oni su više na ovoj radili. Došli smo s godišnjeg odmora, evo počeli smo nešto raditi, sad imamo skoro svake subote neke manifestacije, pa tako će biti do Božića i onda iza Božića. Još jedan put sve vas pozdravio, osobno gospodina Špojlarića i veleposlanstvo, našu dragu Anicu i sve vas skupa. Hvala lijepa. Gospodine Špojlariću, samo par riječi, molim vas. Ja, onda stvarno par riječi, dobra večer, u ime veleposlanstva Republike Hrvatske, smijem i misije, isto tako kolegice, najsrdačnije pozdravljamo prvenstvo gospođu Gemeinderätin Anice Macka i sve vas ovdje koji ste eto, u subotu najvećeg malo vremena našli da čujete pravu slavonsku riječ. Pa se nadam da ćemo svi zajedno uživati. Čestitke i Austrijsko-Hrvatskoj zajednici za kulturu i šport. Aktivnost danas u ovim teškim vremenima je teško nastaviti, ali uz puno energije i volje se i to da. Želim vam puno uspjeha, a vama onda ugodnu večer. Hvala. Morala bi se malo izvući iz pričati, budući da sam ja ovaj spisak napravila, a nisam dobila podatke da li će mi gospodin Bela Tonković iz konzulata doći. Sada sam vidjela da sam to zaboravila, znači želja bi pozdraviti gospodina Belu Tonkovića. Pozdravljam našu dragu Anicu koja nam je organizirala ove prostorije i ujedno se zahvaliti od sveg srca što je uvijek tu kad nam zatreba i uvijek spremna pomoći Austrijsko-Hrvatskoj zajednici. Pozdravimo ju još jednim toplim pljeskom i zamolimo ju da nam se obrati sa par riječi. Molim, prepustite skalica. Poštovane dame i gospodo, poštovani predstavnici Hrvatske ambasade i svi gosti. Drago mi je što ovo prvo večer posle malo duže pauze se održava u ovim prostorijama koje su prostorije za komunikaciju žena, ali kao što vidite ne samo žena. Svi koji me znaju, ja vrlo, vrlo rado podržavam svaku kulturnu akciju. I kao vaša predstavnica ovdje u Gradskoj i Pokrajinskoj skupštini sam ne samo mišljenje, nego ubeđena da je to vrlo, vrlo bitno za stvaranje i održavanje identiteta, tog nekog ličnog, a i izgradnju identiteta druge generacije koja se ovdje rodila, koja ovdje živi, što ne znači da svi oni koji njeguju njihove specifične, večeras je slavonsko večer, specifične ne samo muzičke, nego i dijalektičke izražaje, da je to vrlo, vrlo bitno za ovaj grad, za vas i kad god budem mogla, ja ću sve te akcije podržati. Ja mislim da se u ovom gradu dosta tih vrlo, vrlo kvalitetnih kulturnih akcija održava, a to je u stvari najveća zahvalnost onima koji zaista organizuju. Zato ja želim da se zahvalim organizatorima ove večeri. Ja sam bila samo ona koja je malo pomogla da se prebrode neke barijere. Najčešće su to neke financijske male barijere. Zato se zahvaljujem Jadranki. Ja mislim da ona zaslužuje jedan veliki aplauz. Gospodinu Miši. I svim onima koji učestvuju u organizacijama ovakvih skupljanja i pogotovo se zahvaljujem vama svima koji dođete na to, jer bez vas
isto to veće ne bi bilo to što treba da bude. Zato uživajte u ovom kulturnom programu i ja se nadam da ćemo se sve češće i češće srećati na sličnim i drugim programima. Hvala vam što ste došli i uživajte. Hvala vam se. Jedan mali znak pažnje. Hvala. Pomogni da si. Sada ćemo krenuti sa prvim dijelom našeg programa, sa poetskim dijelom i zamolila bi Mirnu. Mikrofon je tvoj. Hvala. Dobro večer svima. Hvala puno na pozivu. Ja se ispričavam što sam ovako u malo sportskom izdanju. Bila sam danas cijeli dan na danu sporta. Bilo je jako naporno i evo sad sam došla malo vas vidjeti, slušati par hrvatskih riječi, hrvatskih pjesama. Još jednom hvala na pozivu i evo, zamolili su me da sa jednom rečenicom otvorim ovu poeziju, pa ću reći ne idi malen ispod zvijezda. Šimića i to nam je bio najbolji uvod u večerašnji program, a sada bi molila sve ostale da dođu na binu. Jedan veliki pjesak. Znači je u protokol, što reći, najavljena je slavonska večer, što me osobito radi jer mi dolazimo iz Osijeka. Međutim, znajući da je ovdje jedno veliko hrvatsko srce koje dolazi ovdje svud, respektirajući ga, mi smo ovaj program dakako prilagodili vama, jer će biti praktično poezije iz tako nam drage Hrvatske. Dakle, bit će ovo uvjetno rečeno jedan izbor hrvatske poezije. U prvom dijelu će biti duhovna, dakle, poezija koja više inklinira duhovnosti, pa nam možemo slobodno reći i filozofiji, razmišljenju u tom smislu. Dakle, tu je neizostavni Tin Ujević, Nikola Šok, tu je Antun Branko Šimić. U drugom dijelu ćemo više govoriti o ljubavi, a o njoj bi uistinu trebalo jako puno govoriti. Mi ćemo se tek, kako se kaže, malo dotaći ljubavi. A u trećem dijelu daćemo jednu malu dimenziju iščašenosti, iskrivljenosti. Dakle, nešto što bi se moglo nazvati modernizmom ili jekom ovih, uvjetno rečeno, sretno-nesretnih vremena koje nas ubrzavaju, koje nas na svoj način menju i prilagođavaju sebi. Pa smo i u tom dijelu, kažem, dali svoj doprinos da budemo i aktualni. I da kako na drugom dijelu u večeri čućete kako jedan Đuka Begović zvuči na, reći ću uvjetno, sadašnji suvremeni način. Dakle, uistinu taj duh Slavonca koji je ovih 50-100 godina koliko je Đuka Begović aktualan, promišlja na isti način, dakle, nalazi se u jednako teškim okolnostima, pa će tu biti dakako aktualnih observacija. No, kako započeti nego reći ne boj se, nisi sam. Ima i drugih nego ti. Dakle, ne boj se, nisi sam. Ima i drugih nego ti, koji nepoznati od tebe žive tvojim životom. I ono sve što ti bije, ču i sni, gori u njima istim žarom, ljepotom i čistotom.
Zato ne gordi se, tvoje misli nisu samo tvoje, one u drugima žive. Mi smo svi prešli u tebe u mraku. Mi smo svi jednako lutali u znaku traženja i svima jednako se divi. Sa svim nekim i nešto dijeliš. I više vas te isti. I pamti da je tako od prastarih vremena. I svi se ponavlja. I veliki, i čisti, kao djeca što ne znaju još ni svojih imena. A ja? Ja sam ipak ja. Svojeglav je ona kada me nema. Ja sam šiljak, svrha, žrtvovan u masi. Ova si ono, ja živim i umirem u svijema. Ja bezimeno ustrajem. Mi stojimo na rubu svijeta i gledamo zapadanje zadnjih zvijezda u dubljine noći. Sa zvijezdama i mi zapadamo. Mi stojimo na krajnjem rubu sebe. Ko ispod nas zemlju nevidljivo maknu da je daleko, već vidimo ko zvijezda. Zamrli su zvijezde. Ko od nas još može naslutiti sve? Rušimo se vječno. Naš je put bez dna i padanje bez glasa. Padanje bez glasa. Evo me da sjećate na vas, što su mom od tome. Oprostimo se. Ti plaćaš? Moj križ. Sve jedno gori. Udaljuješ se bez pozdrava, bez riječi, bez Boga. I ja odlazim prema istoj nepoznatoj zvijezdi. Snijeg pada. Zemlja raste. A ti poražen toneš. Jesi li grad, selo ili neki postiženi narod u krčmi? Moj križ sve jedno gore. Uzdignut, razapet, mračan. Dovikujem ti, on gori. Iskre po tebi pršte, peku stravične snove. Moj svijete uzalud stvaram. Moj svijete uzalud! Ljubljeni. Moj svijete. Udaljujem. Pružam za tobom ruke. Sjene velikih vojski nadiru izdavljen na zrak svoj nastre strijele. Razbijen, usitnjen! Sanjaš. Neprestane te pritištu more. Vijekovi pokapaju svijetu. Udaljeno se.
a putujemo prema istoj nepoznatoj zvijezdi. Ti toneš po svome snu, a ja vraćam i grcam i gledam prema beskraju. Moj križ svejedno gori. Moj križ! A tvoje. Bolje ti je. Učiti se umirati. Dan nam posjeduje nebo do dna svjetla, gdje naša postelja je oltar u koju svatko iz svoje smrti izlazi i opet ponovo ulazi. Proljeće u nama posjeduje godišnja doba do dna svjetla, gdje mrak blješti u ekstazi krvi, a svaki je mrak noć, dublja od noći. Umirati je učiti se. Kad si sam na svojoj zvijezdi, gledaš kako prolaze vlakovi. Kad nazdravljaš bijednicima, zaspeš omamljenu tremak. Kad izmišljaš, tko zna po koji put pismo majci, jer si pismo u financijskoj brizi, to znači da imaš potrebu za nečim. Kad se obraćaš prijetvornom dobrom Bogu, znači da ti je potrebno nešto. Zaklop, prijatelj, ljubav, tu čekaš tako dalje. Kad si sam na svojoj zvijezdi, ne vidiš kako vrijeme žuri. Kao usijan konj koji će se iz vatre podići tek da umre. Kada vrbljaš u svom djetinjstvu, ljudima koji te ne slušaju. Kad se uređuješ jer je subota, nedjelja, onda ipak ne izađeš van. Znači, imaš potrebu za nekim, za nečim, za zaklonom. Znači, imaš potrebu za ljubavim, za prijateljem kojeg odavno čekaš. Ali kad si sam na svoje zvijezdi, desi se ponekad i upliv dobrog Boga, da dvoje spoji na svoje zvijezde. To je glupo, ali čovjek je sretan. Ne treba mu više ništa, nitko, jednostavno dobro. Uči u moj mali stan, gdje na zidu sasvim obične stvari misle gdje se u oknu rano ugasi dan. Pričala bih ti kako mutnu svjetiljku palim, da kratki ovaj dan produžim, i kako živim životom sasvim malim i puna jedan s braćom svojim složim. Pričala bih ti o ljudskoj kući, o oknima koja su pokatkad plava,
o vratima kroz koja pomut moraš ući o bravi koja se čvrsto zaključava. Pričala bih ti o svakom čovjeku i kako se koji zove i kako jedni uvijek nose haljine stare i kako drugi uvijek nose haljine nove i kako ima. Sedam brižnih dana. A svaki je koji što je bio je učer. I kako se, kad zaboli rana, šešir na čelu, duboko, duboko na tuče. Pričala bih ti, sve dok ne začujemo kako se rosa na prozor spušta. Tada bih ti rekla, a sas, umoran si, Isuse, tebi se sniva. Lezi tu, na postelju ovu, koju čovjek svaki dan otkupi. Tužno ću ti čelo pobiti utjehe po ovoj. A ja? Ja ću na to. Tako je dobro, Bože, biti ovdje i ponosno hodati ovim svijetom. Voljeti život i ljude i punim plućima udisati zrak. Vrtjeti se svemirom ovim sjajnim, plavim planetom. Vidjeti nebo, boje, svjetlo, sjene i mrak. Tako je dobro, Bože. Na licu osjetiti vjetar, kišu, snijeg i toplinu. Rukom dodirnuti zemlju, kamen, drvo, vodu i leg. Hodati, putovati, zaplesati, stvarati, plivati i letjeti. Biti dijete, biti mlad, biti svi. Tako je udahnuti miris pokošene trave nakon ljetne kiše. Čuti šum vjetrova što krošnjama i životom ruši. Slušati oluju kako grmi nad poljem negdje u daljini i pjesmu. Pjesmu koja ti dira u srce. Tako je dobro, Bože. Smijati se, sanjati, nadati se, zapjevati, zaplakati. Osjetiti ljubav i toplinu tijela voljene žene. Nježno zakriliti svoje malo dijete. Biti beskreno zahvalan svemu. Tako je dobro. Thank you.
vruća su ljetna popodneva, u mom se ocu ostala netaknuta. Čak i sada, nakon toliko godina, osjećam miris svježe pokošene trave, vrelinu asfalta u podne i kiseli okus zerdelije na koju su se penjala nestašna djeca krišom od svojih roditelja. Tišinu ometaju cvršci u predvečeri, a prigušeni kreket žaba dozira kapi kiše na listicama tvoje. Često sam s mosta gledala u daljinu, maštajući o velikom ranu, o slobodi. Sada znam da su najviše trenuci mog života ostali prošarani crvenim makovima na čupri na kojoj sam ostavila djetinjstvo. I danas još čujem zarazni smijeh one djece koju je prevarilo vrijeme otuđio rat, poslije kojeg više ništa nije isto. Zerdelija još uvijek tužno stoji i čeka povratak onih istih prašćavih dječjih sandala koje su lomile njene grane. Ali njih više nema. Jedina nova, samotna ljeta i povjetarac sa juga grle zerdeliju. Kasnijih godina hodati tuđim vrtovima, pod svjetlim večernjim oblacima naslutiti neki drugi kontinent. Ponekad uzimajući dah, želim pohoditi neka zvjezdana mjesta u snovima bez nadzora. Gledao sam te kako se odmah iza vrata raspiraš. Tek u ovoj sobi ti si ona koju oboje drugi. Malo nespokojna zbog toliko čestih promjena. I stoga uvijek tako jednostavno kao nebo u svijetu. Ali nebo sanjima od plamena koji u tebi spaljuje sve što nije čista ljubav. Ideš puterima koji bi se naprijed mogli izračunati. Ti, tako neproračunata, s osmijehom žuriš prema skoroj propasti. Kao da znaš da je vrijeme ljubavi jedino. Ni mene ne vidiš kad u kutu se ode plaćen zbog nemoći da prevarim. Jer ljubav je u tebi nepotkup. Ti tebe i onda kada nas nema. Isto je što i more razdvajati. Kad gubim, zaplašen jačim, prevaren lukavim,
razočaran slabim danom, spašava me ljubav tvoja i samo ti. Kad padam u glib, na sam početak sebe i svoje lice ne nalazi više, spašava me ljubav tvoja i samo ti. Kad oblak promijeni adresu, a zbunjeni svjetovi smjer, kad vrijeme zabole leđa od umora i teških procjena, spašava me ljubav. Moj život nije tvoj, ali tvoj nije moj. Odvojeno idu naši putevi. Ti si izlazak sunca koje najavljuje novi dan. A ja sam zalazak sunca koje nestaje u moru. Ti si jasan, jak, pun životnih radosti i jasnih zamisli. A ja sam slab, ranjen i živim s novim. Maruka miluje tebe. Moj pogled traži. Ti si druga dvije. Mi smo odvojene zvijezde. Koje nikada ne gore zajedno. Jesi li trava ili oblak koji nestaje? Na klisurama orlovi te prate i u vodama i među zvijezdama. Nema rastanka. Nema smrti. Ako osluškujem vjetar, čujem tvoj glas. Ako u smrt gledam, ali ja sam kao crna nevjesta nesvjesna radosti i plaća. Rado se pomerim sa svakim stanjem. Imam milion nogu i svugdje mogu stići. Pa preko drača uranjam u tišinu. Zovem se Letargija. To moje drugo ja skriva se u prvom padežu. U dokumentima sve uredno stoji. Lice, rođendan, meridijan,
bliža naznaka svevišnjeg, država značajna. Zlato. Brojke provjeravane, ušimavane i parafi. O mom drugom ja, koje sustavno mrzi prvi padež u papirima, ne piše ništa, pa čak ni to da voli jutarnje mise, vidljivo strujanje rijeke, povratimstvo lica u svemiru, noćna zvona, glas pijani krčnik. Moguće zamijenio identitet, zapravo htio bi da to moje prvo ja postane drugo, a ono prvo u stvari da bude to nepostojeće. Uostalom, o njemu i tako sve znate, ovom drugom, kao ja, tek slučajno, onako u hodu, usput, živeći, rasterećen, odvijen, odvrnut, obrnut, doznam tek nešto. Zabranjeni ljudi slače zabranjene žene u zabranjenim sobama koje su zapečaćene i koje su prije toga pregledane. Oni se približavaju svojim zabranjenim tijelima. Zabranjeni ljudi imaju zabranjenu djecu u dozvoljenim školama u kojima se ta djeca uopće ne snalaze. Oni im daju žalobne poljubce jer se razlikuju krimčito od drugih. Zabranjeni ljudi su slabi ljubavnici ožalošćenih ljubavnica. Zabranjeni ljudi ne mrze. Oni nas ne vole. A mi u njihovim kućama preuzimamo to svoje. Nebo se ruga prolaznosti. Ono se ne troši, nego se... Nebo se širi. I njegova prividna bezazlenost u zrcalu vode izbezumljuje me. Nebo mog usuda, nebo bez molitve, nebo i čeža neka budu daleko nebo i čežnje. Posegnem za njim još samo i znak,
što zna. Ali, dok je čežnja u vama, ne bojte se. Ne bojte se neba dok je čežnja u vama. Dok je čežnja u vama, ne bojte se. Prozora. Nebo je bez kraj modrine. Prozora. Moja je duša. Tako. Zemaljski. Jedan mali znak pažnje za našu Sandru. Pozdravljamo našeg Zvonka Penovića i Miroslava Kablarevića.